Dobrodošli u školu za život. U ovom video tutorijalu predstavljamo Quizlet, alat za izradu interaktivnih kvizova i kartica. Na stranici quizlet.com potrebno je prvo izvršiti registraciju ili, ako već posjedujemo račun, ulogirati se. Ovo je radna površina besplatnog računa. S lijeve strane nalazi se izbornik, a na glavnom dijelu ekrana nalaze se kvizovi koje također ovdje možemo i pretraživati. Quizlet također može poslužiti i kao sustav za upravljanje učenjem, pa možemo kreirati i naš razred ili više razreda i pozvati učenike kako bi oni sami mogli stvarati kvizove i dijeliti ih sa svojim vršnjacima. Na izborniku također postoji mogućnost stvaranja mape u koju možemo dodati različite teme ili različite predmete. Pogotovo ako imamo veći broj različitih vrsta kvizova. Klikom na Create započinjemo izradu kviza. Ovdje je potrebno navesti naziv kviza, a ako želimo možemo dodati i fotografiju. Nakon toga unosimo pojmove u za to predviđena mjesta. U jedan stupac unosimo pojam, a u drugi stupac njegovu definiciju. Odabiremo jezik i unosimo prvu riječ. Ova ikona koja je trenutno prekrižena označava da ne dozvoljavamo prijedloge, međutim ako to omogućimo, onda će nam već sam sustav dati prijedloge riječi. Snimanje glasa omogućeno je samo u verziji koja se plaća. Definiciju unosimo s desne strane, odabiremo jezik. Odmah dobivamo i dijakritičke znakove ako nam je to potrebno za neku riječ. I dodajemo, na primjer, sliku. Možemo staviti sliku s našeg računala ili upotrijebiti jednu od predloženih slika. Nakon što smo izradili prvu karticu, klikom na gumbić Create dobit ćemo obavijest da set još uvijek ne možemo stvoriti prije nego što napravimo barem dvije kartice. Dodat ćemo i drugu karticu. Već nam se ovdje pojavljuje prijevod na hrvatski. Jer smo to omogućili, dodat ćemo jednu fotografiju. Možemo dodati dodatne kartice klikom na gumbić Add Card. Klikom na Create stvorit ćemo novi set u kojem ima 8 pojmova, 8 definicija i odmah dobivamo i poveznicu koju možemo kopirati, podijeliti s našim učenicima. Ako imamo Google Classroom, možemo je podijeliti u toj učionici, dodati u naš razred ili u našu mapu koju smo prethodno izradili na glavnom izborniku. Ikonice koje se nalaze odmah ispod naslova nam također omogućuju da preuredimo ovaj set kartica, da ga podijelimo, da dodamo u razred ili u mapu, pogledati informacije, vidjeti kako napreduje naš razred, kakvi su rezultati učenika, također dobiti kod za ugradnju i ugraditi ga na našu web stranicu ili na blog. Izradili smo jedan set ovdje,
ali možemo ga odigrati, odnosno učenici mogu vježbati ove riječi na nekoliko različitih načina. Kartice koje se okreću, flashcards, klikom na karticu možemo vidjeti drugu stranu. Drugi način je Learn, u kojem učenik odabire jedan od 4 odgovora i dobiva povratnu informaciju o tome je li odgovor točan ili netočan. Write se odnosi na pisanje, potrebno je napisati riječ na engleskom jeziku. Spell označava da učenik čuje riječ i potrebno ju je napisati. Test generira sva pitanja na različite načine, tako da imamo višestruki izbor, točno, netočno, odgovor koji nedostaje. Kod uparivanja učenik spaja pojam i definiciju koji tada nestaju s ekrana. Rarity je jedna igra u kojoj moraju spasiti našu planetu od asteroida, mogu odabrati jezik, težinu i započeti igru, napisati odgovor. Svi ovi oblici učenja koje smo do sada naveli omogućuju samostalni rad učenika. Međutim, u ovom obliku koji se naziva Quizlet Live, učenici mogu učiti u timu i timovi se međusobno mogu natjecati. Klikom na Create Game započinjemo igru. Odabiremo ovu besplatnu opciju. I dobivamo kod koji učenici upisuju u svoje uređaje kako bi se priključili igri. Možemo uključiti glazbu ako želimo klikom na Options ili je isključiti. Učenici također mogu skenirati ovaj kod. Igru započinjemo tek nakon što se najmanje 4 učenika uključe u igru. Sustav nasumice dodjeljuje učenike u timove. U svakom timu nalazi se od 2 do 4 učenika, ovisno o tome koliko ih imamo u razredu. Za ovu igru potrebno je da svaki učenik ima svoj uređaj. Svi učenici u timu će na svojem uređaju dobiti isto pitanje. Međutim, kod svakog učenika ponuđeni odgovori bit će drugačiji. Timovi moraju zajedno odlučiti koji od članova tima ima prikazan točan odgovor. Ako je odgovor točan, pojavljuje se sljedeće pitanje. Svaki točan odgovor automatski je vidljiv i na učiteljevom računalu u obliku trake napretka, odnosno leaderboarda. Ako je odgovor netočan, cijeli tim se vraća na početak, što znači da počinju od samog početka, a svi točni odgovori koji su prethodno dali se gube. Time se potiče točnost, a ne brzina. Nakon što prvi tim točno odgovori na sva pitanja, igra završava, a učitelj može prikazati sve točne i netočne odgovore u svakom timu. Sada ćemo vidjeti kako to izgleda. Učenik upisuje kod na stranici Quizlet Live ili ga skenira.
nakon čega učenik mora pričekati dok učitelj ne započne kviz. 4 učenika su se pridružila, pa sad možemo započeti igru. Sustav im automatski dodijeli i nazive timova, a također i odredi nasumice koji učenik se nalazi u kojem timu. Možemo ih malo i promiješati i započeti igru. Ovako izgleda učiteljev ekran. Trenutno imamo 2 tima, imamo 8 pitanja, a ovo je kod kojim se mogu učenici priključiti. Ovako izgleda učenikov ekran. Ovo je učenik koji igra na tom uređaju, a ovo je učenik koji s njim igra. Pitanje je kako glasi love na engleskom. Dakle, učenik koji ima ovaj uređaj ima točan odgovor, klikne lion i pojavljuje se automatski drugo pitanje. Ovdje ćemo kliknuti isto tako točno i prikazati što se događa kod učitelja. Dakle, sada imamo pomak na traci napretka. Tigar je također ovdje, međutim kliknut ćemo sada ovaj netočan odgovor. Učenik dobije povratnu informaciju, a kod učitelja to znači da se tim vratio na početak i mora početi isponova. Vuk se nalazi na računalu našeg drugog člana tima. Koji je dao točan odgovor. Također i ovo. Zatim ovdje moramo kliknuti na ovu riječ i još imamo i žirafu. Dakle, ja sam ovaj učenik koji ima ovaj uređaj je dao 3 točna odgovora, Mislav 2. Zatim imamo lava, slona i konačno tigar. I učenici Dominik i Mislav su pobjedili. Došli prvi na cilj i to se također prikazuje i na računalu učitelja. Učitelj može završiti igru, odigrati je ponovo, pogotovo ako je trajala jako kratko, izmiješati timove i također prikazati kako su učenici odgovarali na pitanja, dakle imamo jednu analizu. Hvala na slušanju.